Bozan. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Novi lijekovi i metode liječenja spašavaju živote. No da bi pacijenti dobili spasonosni novi lijek, on mora proći procedure kliničkog ispitivanja koje su, ovisno o zemlji članici, različito komplicirane i duge. Između ostalog, ta neusklađenost dovela je do 25% smanjenja broja kliničkih ispitivanja u Europskoj uniji u razdoblju od 2007. do 2011. Posljedice toga osjećaju naši pacijenti, zdravstveni sustavi i sektor istraživanja i inovacija. Upravo zato potrebno je uskladiti i pojednostaviti pravila na europskoj razini te smanjiti količinu birokracije. Pritom je nužno zadržati razinu zaštite ispitanika čije zdravlje i život moraju biti ispred eventualnog napretka znanosti. To je crta koja se ne smije prijeći. Podaci prikupljeni tijekom kliničkih ispitivanja moraju biti transparentno objavljeni, pogotovo u slučaju neuspjeha testiranja. Tako se sredstva za istraživanje neće ponovno trošiti na lijekove i metode koje su dokazano neučinkovite. Zaključno, podržavam ovu direktivu i čestitam izvjestiteljici Wilmott na obavljenom poslu. Vielen Dank, Frau Kollegin Bozan. Das Catch-the-Eye-Verfahren ist damit abgeschlossen. Ich erteile Herrn Kommissar Borg das Wort. Thank you very much, Mr. President. I thank all those who have participated in this debate. And let me once again thank the rapporteur and the shadow rapporteurs for their strong commitment